Ich würde pro reklamu ide za kanál Bratexa. Si sa subscribe na njegov kanál, snima San Andreas Multiplayer. Evo kao što vidite. Svi sad obavezno lajkajte mu video, subscribe i idemo dalje. Sljedeća reklama, ljudi moji, ide za kanal Nikki Plays All. Svi sad odmah također na njegov kanal, subscribe bacite, lajkajte mu video kao što vidite što već snima. Sad obavezno subscribe, a mi idemo dalje. I sljedeći ljudi je kanal Musaić. Svi subscribe na njegov kanal kao što vidite ovdje vide. I lajkajte mu svaki video. Idemo dalje. I posljedna reklama ide za kanal Đole Klipovi. Sad obavezno odmah sad idite na njegov kanal. Subscribeujte mu se, lajkujte mu svaki video. Nek dođe do 500 subscribera. I to bi bilo to ljudi od ove reklame. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav ljudi!